Om Shanti. Dobro večer. Evo, baš mi je velika čast i radost da se ponovo družimo sa divnim temama svakog ponedeljka i da možemo podijeliti nešto što
I da možemo podijeliti od srca nešto što nam je veoma blisko i drago i što želimo da svi dobiju u životu, a to je radost, mir, stabilnost, smirenost i sreće. Evo, da počnemo sa jednim kratkim meditacijskim komentarom koji će biti posvećen istraživanju unutrašnjeg svijeta. Om Šanti. Sjednimo udobno. Ispravnih leđa. Noge na podu, a ruke opuštene u krilu. Udahnimo duboko i izdahnimo. Odmaknimo se od svijeta zvuka, iz svijeta akcije i uđimo u naš unutarnji svijet, u svijet duše. Usmjerite pažnju na središte čela i zastanite za trenutak. Zamislite da je vaše čelo kao mala pećina u planini, a usred čela, usred pećine, gori svijeća. Posmatrajte plamen svijeće u dubokoj tišini pećine. Samo za trenutak ostanite sa ovim prizorom. A sada zamislite dijamant svjetlosti. Zamislite živi dijamant u središtu vašeg čela. Ja, duša, sam taj živ dijamant. Čiste svjetlosti, čiste energije u središtu čela. Sijam, blistam čistom energijom. Ja, duša, ja sam poput dijamanta, čiste svjetlosti. I samo na trenutak ostanimo s ovim prizorom. A sada zamislite suptilnu zvijezdu. Vrlo suptilnu zvijezdu u centru vašeg čela. Ne fizičku zvijezdu. Ja, duša, ja sam suptilna, ne fizička energija. Energija koja je oduvijek postojala i uvijek će postojati. Kao čista svijest. Ja sam vječna. Tijelo će umrijeti. Ali ja, duša, ja sam vječna. I nikad ne mogu umrijeti. Jer sam ne fizička energija.
Moj dom je u dimenziji svjetlosti, izvan svijeta materije. Ajmo na trenutak doživjeti svoju vječnu, nefizičku prirodu. Duboko, u samom sjedištu moje duše, postoji svježe jezero mira. Ova vrlo nježna, osvježavajuća energija mira oduvijek je bila u meni. Sad sam otkrila ovaj dubok mir u sebi i znam, taj mir pripada meni. Taj mir je moja priroda. Taj mir je moja religija. Nikada neću zaboraviti da taj mir pripada meni. Om, I am, Shanti, biće mira. Još jednom Om Shanti. Današnji razgovor je na temu da je svaki trenutak novi početak. I razgovarat ćemo o tome šta nas spriječava da doživimo svaki trenutak kao novinu, kao avanturu, kao novu mogućnost i kao san. Ja sam ovaj razgovor podijelila u nekoliko poglavlja. Prvo poglavlje je vrlo važno i nazvala sam ga svaki put je novi početak i nikad ne treba se prestati sanjati. Svaki trenutak je prilika da izdahnemo staru energiju i udahnemo novi život. Svaki trenutak je izvanredna prilika da izdahnemo strah i udahnemo ljubav, da izdahnemo malenkost i udahnemo veličinu ljudskog duha, da izdahnemo grandioznost i da udahnemo veličanstvenost. Priroda nam je dala mogućnost da se mijenjamo, jer u samoj prirodi promjena je svakodnevna. I ta promjena i transformacija je postupni proces puštanja starog da bi se napravilo mjesto za novo. I s ljubavlju prigrla ona osoba kakvi zaista želimo biti. Mislim da većina nas ima san, tajnu težnju koju nikad nikome ne govorimo i straha da će nam se smijati. Međutim, taj san ostaje slika u našoj posvijesti koja zapravo nikada ne nestaje. I kako odrastamo, počinjemo se pitati zašto nisam taj san nikad doživjela, proživjela, ispunila. I zašto me taj san nikad nije napustio? Pada nam na pamet da je to možda naša sudbina. Usađeno u naš mozak poput male, ali moćne sadnice. Počinjemo se pitati da li je taj san još uvijek prisutan, jer ga treba živjeti ili ne. Mnogi ljudi se često pitaju, pa kako mogu znati šta bi trebao raditi sa svojim životom? Ovo učenje
nas uči Raja Yoga meditacija, nas uči da je jedini način da otkrijemo ono što je naš poziv, je da otkrijemo ono što mi jesmo. Znači, možemo otkriti što bi trebao raditi, da se najprije fokusiramo na ono ko bi morao biti. To ne znači da ne možemo raditi veličanstvene stvari za koje smo nadahnuti. Ali Bog može raditi za nas samo onoliko koliko može djelovati kroz nas. Stoga je bitnije fokusirati se na ono što trebamo biti, na ono što bi Bog htio da budemo. To je način koji nam omogućuje da se približimo onome što nam treba činiti, onome što bi Bog htio da radimo. Možemo reći Bogu: molim te Bože, iskoristi me, ja sam tvoj, ja sam tvoja. I vidjet ćemo što će se dogoditi. U određenom trenutku života moramo se jednostavno suočiti sa sobom. Spoznati sve ono što nije izliječeno u nama i izazvati ili transformaciju tih rana ili dopustiti da nas one truju. Naši su problemi najbolji lijek kada se suočimo sa načinom na koji smo ih stvorili. Ovaj duhovni lijek, često tako gorkog okusa kad ga progutamo, jednog dana će se pokazati katalizatorom koji nam je spasio život. Jer svaki otrov koji držimo u sebi, to je kao mali rak koji će se jednog dana ispoljiti kroz naše zdravlje. Od razvoda, razočaranja, bolesti, gubitka posla, bankrota, do bilo kojeg drugog oblika gubitka, napokon shvatamo da je naša kriza zapravo bila naša inicijacija da postanemo cjeloviti, da postanemo kompletno ljudsko biće. Preživjevši svoju osobnu bol, svoje gubitke, sada možemo služiti drugima na potpuno nov način, postajući živo svjedočanstvo preobraženog života. Ako se usredsredimo na povredu, nastavit ćemo patiti. Ako se usredsredimo na lekciju, nastavit ćemo rasti. Novi život ne proizlazi iz strategije, iz planiranja, već iz samog karaktera. Prije no što to shvatimo, možda ćete pomisliti da se planiranje, osmišljavanje nacrta naše budućnosti, da je to ključ na putu naprijed. Ali naše stvarne pobjede su unutarnje pobjede. Ono što činimo mora se podudarati sa onim što jesmo, sa stanjem našeg bića. Inače će neskladnost sabotirati naše najsjajnije planove. Svi smo posmatrali kako visoki i moćni tajkuni u poslovnom svijetu i u politici strmoglavo padaju. Ne zato što im plan nije uspio, već zato što su nedostaci u njihovom karakteru podrivali te planove. Bitna razlika je u tome tko su oni kao ljudi. To je mnogo više važnije od njihovog životopisa, od njihove diplome ili čak prošlih uspjeha. Ako ne uspijete biti čovjekom i ostati čovjekom, nijedan san se neće ostvariti. Pa kako možemo onda poboljšati svoju humanost? Što je potrebno za postizanje lične transformacije?
shvaćajući da se osobna transformacija postiže srcem, a ne umom. Znači, to je prvi korak. Shvatiti da se osobna transformacija postiže srcem, ne umom. Mi se u svom srcu ne transformiramo uvjerenjima, jer uvjerenje nije od srca. Transformacija srca se postiže opraštanjem, vjerom, poštenjem, prihvaćanjem, ranjivošću, poniznošću, spremnošću, neosuđivanjem drugih i bitnim karakternim vrijednostima koje trebamo kontinuirano učiti i ponovo učiti. Mogli bismo preskočiti neke lekcije u školi, ali ih ne možemo preskočiti u životu. Znači, lekcije života se ne mogu preskočiti, jer će nas uvijek one pronaći. Ako je lekcija za nas, a mi je ne naučimo sada, ta lekcija je programirana u svemiru, da ćemo je jednog dana morati naučiti. Lekcije možemo naučiti kroz radost ili kroz bol. Bol nas može izgorjeti, bol nas može uništiti ili nas može izgorjeti i otkupiti. Može nas dovesti do dubokog očaja ili do višeg ja, do višeg oblika svijesti, nivoa svijesti. Drugi način da doživimo da je svaki dan mogućnost za preobražaj, za novi dan, je da uvijek nastojimo biti slobodni. Ljudi se vrlo često pitaju zašto se energija u njihovom životu ne kreće naprijed. Zašto je ta energija blokirana? Jer ne vide da ih zapravo sputava njihova lična nespremnost da se suoče sa problemima sa kojima su se trebali suočiti. Sa sjenama prošlosti koje još nisu prihvatili ili sa promjenama koje je trebalo napraviti kako bi se ta blokirana energija oslobodila i mogla obnavljati. Dokle god smo zaglavili iznutra, naš život će biti blokiran izvana. Znači, sve dok smo zaglavili iznutra, naš će život zaglaviti izvana. Jedini način da napredujemo u životu je ako smo spremni ići duboko. Nije važno je li se problem dogodio danas, jučer ili prije 10 godina. Najvažnije je suočiti se s problemom i rješavati ga sada, u sadašnjem trenutku. Tako da ćete u desetljećima koje slijede biti oslobođeni karmičke zamke, da uvijek trebate rekonstruirati prošle katastrofe. Emocionalna bol zahtjeva da se čuje. I ona će se kad tada čuti. I daleko je bolje čuti emocionalnu bol u svojoj glavi, u svojoj duši, nego je čuti od svog liječnika kad nam dođu rezultati testova i pregleda, nažalost, koji ne izgledaju dobro. Mahniti raspored i prezauzetost samo čine da izbjegavamo dublji pogled na sebe. Ali u određenom trenutku života takvo izbjegavanje više ne može ostati. Ono će se pogoršati ako ga ne rješavamo. Ono će se poboljšati ako se usredsređujemo na promjene koje će pružati naše produbljivanje.
Što možemo učiniti da čujemo naš emocionalni bol? Možemo živjeti sporijim načinom života. Možemo provesti više vremena u prirodi. Možemo puštati tihu glazbu u kući, vježbati jogu, vježbati meditaciju, odvojiti vrijeme za meditaciju, poći u šetnju, baviti se sportom, vrtom ili ono što vi volite. I to su pravi znakovi preobražaja. Ako se usredsredimo na povredu, nastavit ćemo patiti. Ako se usredsredimo na lekciju, nastavit ćemo rasti. U određenom trenutku života naša je sudbina jednostavno takva da se moramo suočiti sa sobom. Moramo vidjeti što nije izliječeno u nama i započeti preobrazbu tih rana. Naši se problemi pretvaraju u naš lijek kada se naučimo suočiti s njima. Oni su duhovni lijek. Često gorak duhovni lijek kad ga progutamo, ali jedno će se danas pokazati katalizatorom koji nam je spasio život. Treća stvar koja će nam omogućiti da započnemo svaki dan kao novi dan jeste da prestanemo nositi 3 stvari na sebi bez obzira na naše godine. Prva stvar koju moramo prestati nositi je krivnja prošlosti. Krivnja i žaljenje zbog prošlosti ne služe našoj sadašnjosti. Zapravo, zbog te krivnje ne uživamo u potpunosti u svom sadašnjem trenutku života. Bilo da je to krivnja što se oslobodili nečeg iz svog ormara, što smo potrošili puno novca, ili je krivnja zbog prošle neuspjele veze, ili bilo čega što nismo učinili, a mogli smo učiniti, dovoljno smo platili. Platili smo svojim novcem, vremenom, pažnjom i osjećajima. Sada možemo prestati plaćati. Pustite, ispričajte se, oprostite sebi, oprostite drugima i odlučite živjeti bez krivnje i žaljenja. Nikad nećete naći nešto što vas čini da se osjećate lijepim, pametnim ili voljenim ako sami to ne vjerujete da to već jeste. Druga stvar koju trebamo prestati nositi je pritisak da se stalno dokazujemo. Većina nas je puno puta kupovala odjeću ne zato što nam je zapravo trebalo više odjeće. Imali smo dovoljno odjeće, ali uprkos toga kupili smo odjeću kako bismo se osjećali dobro i kako bi nas drugi doživljavali na određen način. Kako bismo se dokazali. Znači, mi smo se željeli osjećati cool, mi smo se željeli osjećati pametno, privlačno i voljeno. Željeli smo da drugi ljudi misli da smo i mi sve te stvari. Pokušavali smo se dokazivati tko smo onima na taj način što smo se oblačili na izvjestan način ili uspjesima koji smo postignuli. Problem je u tome što se uvijek nešto treba dokazati. I na kraju u tom dokazivanju mi smo zaboravili tko smo mi u svojoj suštini. Ako se morate dokazati ljudima koje volite, to nije prava ljubav. Ako se trudite dokazati na poslu, možda taj posao nije za vas.
možda to nije pravi posao. Ako vi ne vjerujete, samo malo zastanite. Prestanite stalno dokazivati sebe i priželjkivati da vas ljudi vide onako kako mislite da vas treba vidjeti ili da budete viđeni, da biste uspjeli. Umjesto toga, neka vas baš vide onakvim kakvim jeste. Jednom, kad se prestanete dokazivati, možete biti svoje. A to je najljepša sloboda na svijetu. Treću stvar koju nikako ne trebamo nositi na sebi to je teret tuđih očekivanja i teret tuđih prosuđivanja. Jedno od najnevjerovatnijih spoznaja koje sam ja imala radeći na sadašnjem poslu je da nitko nije obraćao pažnju kako se ko oblači. Nitko nije ni primjećivao. Ja sam se pitala zašto ljudi pokušavaju slijediti trendove i modu i udovoljavati drugima sa svojim odabirom. Zašto pokušavamo ugađati bilo kome svojim životnim izborima. Kad sam se odlučila osloboditi potrebe da ispunim očekivanja drugih ljudi i da budem pod utjecajem njihovih mišljenja i prosuđivanja, nekad dobrih, nekad loših, to mi je omogućilo da vjerujem sebi i da volim svoj život bez obzira na to što drugi ljudi oko mene misle i kažu od mene. Ne shvatam se dobrom ili lošom, ili ispravnom ili pogrešnom na osnovu toga što tako drugi misle. Ne mogu kontrolirati što oni misle, ali se neću ni mijenjati, niti pokušati kontrolirati druge zbog toga. Olakšanje je veliko znati da možemo voljeti nekoga bez obzira što on ili ona misli o nama. Kad prestanete nositi teret očekivanja i teret prosudbi drugih ljudi, bit ćete lakši, bit ćete oslobođeni. Nošenje krivnje, pritiska, da se dokazujemo i nosimo teret tuđih očekivanja na strašno iscrpljuju. Sad znate da vam ne treba nikakav teret da možete staviti točku i osloboditi se tog tereta zauvijek. Nosite odjeću koju želite nositi, živite život kakav želite živjeti i budite onakvi kakvi jeste. Četvrta stvar koja mi zaista pomaže da svaki dan doživimo kao novi dan jeste da se oslobodimo negativnih mantri. Negativne mantre su način razmišljanja žrtve. Takav je mentalitet žrtve. Žrtva se prepušta porazu. Odbija vjerovati da je promjena moguća. Ne može zamisliti bilo koji drugi način življenja. Ima lošeg iskustva u donošenju odluka u prošlosti i čini se da je sve u životu bitka koja će se izgubiti. Ovakve izjave čujemo od ljudi koji pate od mentaliteta žrtve. To je sveobuhvatan stav koji utječe na svaki dio našeg života. Znači, naš stav o sebi, o svojim ubjeđenjima utječe na svaki aspekt našeg života. Kad kažemo, tako sam zauzet, nemam vremena, preumoran sam, to nikad neću uspjeti, prestar sam, da bi se mogao promijeniti. A to je tako teško. Pokušao sam ja i ranije i nisam uspio. Nisam u mogućnosti iz financijskih razloga ništa promijeniti. Zašto započeti nešto kad znam da neću to dovršiti?
Što više živimo sa negativnim vjerovanjima, time više postajemo ta vjerovanja. Evo u čemu je stvar. To su laži i izgovori koji smo toliko često ponavljali da smo počeli vjerovati da su istiniti. Ali ti izgovori nisu istine. Nije li vrijeme da se oslobodimo hirovitih navika i uvjerenja koja nas koče? Naše misli i uvjerenja nisu naše činjenice. Mi zaista možemo promijeniti. Mi možemo promijeniti svoje misli i mi možemo promijeniti naša ograničena uvjerenja. Kako? Prvo, to moramo htjeti. Drugo, to moramo činiti svaki dan ako želimo napraviti trajne promjene u svom životu, iskusiti vitalnost, radost i veću energiju. Jer energija stvara energiju. Prevlađivanje načina razmišljanja žrtve obično se ne događa preko noći. A dok radite na svom cilju, dok ispunjavate svoj snažnim mislima, doći ćete do tog cilja. Ne radi se o nedostatku vremena, već o stvaranju vremena da promijenimo ograničavajuće uvjerenja. Kad mi neko kaže nema vremena, ja ga pitam da li misliš da gledamo televiziju ili surfamo na internetu svaki čas u toku cijelog dana? Ako smanjimo naše gledanje televizije, ako smanjimo naše vrijeme na internetu, napravit ćemo vremena za promjenu. Vi ste najveća vrijednost za sebe i za svoju obitelj. Briga o vašem umu i zdravlju, briga o vašoj dobrobiti je najbolja investicija koju možete napraviti sebi. Ne treba progoniti savršenstvo. Ne morate biti savršeni da biste se osjećali sjajno. Najvažnije je započeti s malim postupnim promjenama u oslobađanju od ograničavajućih uvjerenja i navika koje nas sabotiraju u nastojanju da se promijenimo. I sad bi došlo do jednog poglavlja koje u ovom trenutku, kada cijeli svijet pati od neizvjesnosti, od nesigurnih vremena, vrlo važno pitanje. Kako se vratiti skladu sa našom istinskom prirodom? Dok se krećemo kroz ova intenzivna i nesigurna vremena, svako se mora povezati sa vlastitom intuicijom, sa vlastitim unutarnjim znanjem i učiniti ono što osjeća da je u pravom skladu sa našom istinskom prirodom. Ovo je ključ za transformaciju naše svijesti. Upotrijebite svoju razboritost da vas vodi ka onome što je dobro za vas. Na nama je gdje ćemo investirati svoju energiju. Da li ćemo uskladiti svoju svijest s vanjskim silama dominacije i kontrole ili sa božanskom voljom? Ovo kaotično vrijeme straha dubok je poziv za sve nas na buđenje koje od nas traži da pogledamo i razmislimo kako mislimo
kako donosimo odluke, kako koristimo svoju sposobnost razlučivanja i kako se prilagođavamo svojoj intuiciji i krećemo prema ovoj višoj razini svijesti za koji smo svi sposobni. Ako održavamo energiju nade, ako održavamo svijest jedinstva, uzdizanja iznad oluje, iznad straha, ako održavamo energiju vlastite moći, razlučivanja, usklađivanja svojih misli, svojih osjećaja i svojih postupaka sa sviješću jedinstva, sa sviješću ljubavi, istine, naše međusobne povezanosti sa svime što je oko nas, sa našim razumijevanjem svjetlosti i sa našim razumijevanjem svetlosti cjelokupnog života, tada ćemo moći krenuti ka višem stanju svijesti sa kojim bismo postali ko-kreatori ili sukreatori novog svijeta. Znači, koliko je važno njegovati tu svijest jedinstva i tu svijest ljubavi na sve što živi. Ovo je mjesto izbora u kojem se trenutno nalazimo. A na svakom od nas je da donese odluku o tome kamo ćemo usmjeriti našu energiju i koliko smo svjesni posljedica svojih misli, osjećaja i djelovanja. Sadrži li naša svijest sjeme ljubavi ili sjeme straha? Jučer je bilo jučer, ali jučer je gotovo. Danas je danas, a sutra nas čeka. Ono što nam se dogodilo jučer možda nije bilo najljepše, možda nije bilo čak ni pod našom kontrolom. Ali tko ćemo postati zbog toga i uprkos toga što nam se dogodilo, potpuno ovisi od nama. Pustimo staro da napravimo mjesto za novo. Slijedimo svoje srce. Postanimo ljubav, jer je to ono što ljubav želi. Dajmo podršku jedni drugima da se podsjetimo tko smo i zašto smo sposobni. Dajmo uvek podršku jedni drugima da nikad ne pustimo Božju ruku i Božje vodstvo. I vjerujmo da nikad nije kasno da se promijenimo. Om Shanti. Evo, Samra, ja bi ostavila vrijeme za pitanja ili za komentar ili za vaša vlastita iskustva, što vi činite da učinite svakim dan novim. Palma, izgleda da nemamo komentara na Facebooku. Evo, možda neko može da nam se obrati sa Zoom meetinga, ako želi. Čini mi se da ipak nemamo. Evo, imamo par komentara da je predavanje bilo divno. Hvala vam.
Ok. Om Shanti. Onda se vidimo i čujemo sljedeći ponedjeljak u 6. Lijep pozdrav svima.
Together we make this choice. Together, Om Shanti. We'll sing.